kad je ovo? Smotra Sveučilišta u Zagrebu, odnosno sama smotra da Sveučilište u Zagrebu je veoma važan događaj. To je događaj na kojem napokon srednjoškolci mogu doći i vidjeti što to biti znači studirati na ovome velikom sveučilištu i studirati u ovom sveučilišnom gradu. Drago mi je što imamo kao i svake godine predstavnike svih sastavnica Sveučilišta u Zagrebu koji svoje fakultete predstavljaju i kroz profesore, asistente, ali ujedno i studente. Jer smatram da je za Smotru Sveučilište u Zagrebu i da samo sveučilište najvažnije da su studenti ti koji će predstavljati svoje fakultete, jer srednjoškolci uvijek mogu negdje uzeti brošuru fakulteta, ali ovo je prilika da mogu razgovarati s onima koji tu uistinu studiraju, koji će im znati reći kako se ponašati na studiju, što su prednosti, što su mane i što uistinu znači biti student Sveučilišta u Zagrebu. U ime gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomislava Tomaševića, najsrdačnije vas pozdravljam na početku ove godišnje smotre Sveučilišta u Zagrebu. Ujedno je ovo i prigoda zaželjeti gospodinu Lakušiću, prorektorima, novoj upravi, sreću i uspjeh na početku mandata koji je tek započeo. Sveučilište u Zagrebu i grad Zagreb ove se godine na novoj lokaciji, ovdje na Zagrebačkom velesajmu, iznova uspješno predstavljaju kao poticajno, sigurno i poželjno mjesto za studiranje. Ne samo zagrebačkim studentima i srednjoškolcima, već i svima onima koji iz drugih krajeva Hrvatske i inozemstva dolaze na studij u Zagrebu. Iskrene čestitke i zahvale upućujem rektoru sveučilišta, gospodinu Lakušiću, prorektoricama i prorektorima, dekanima, profesorima i studentima, ali i svim ostalima koji su doprinijeli organizaciji ove smotre i tako predstavili ne samo svoj fakultet i sveučilište, već i Zagreb kao sveučilišni grad. Osobita mi je čast da vas mogu pozdraviti u ime ministra znanosti i obrazovanja, profesora doktora Radovana Fuchsa. I moram priznati da sam fasciniran organizacijom i atmosferom koja vlada u ovom novom prostoru Smotre Sveučilišta u Zagrebu. Riječ je zaista o iskoraku i prekretnici. Nedavno smo uvaženi rektor i ja bili gosti na panelu jednog medija koji je bio nosio naslov prekretnica u obrazovanju i slobodno nije fraza, mogu reći da je ovo jedna prava prekretnica u prezentaciji kompletnog djelovanja i korpusa značaja Sveučilišta u Zagrebu. Ovo je bio veliki izazov za novu upravu Sveučilište u Zagrebu, kako pokazati ono što je bio naš moto, a to je student u središnjem Sveučilištu u Zagrebu. Kao i sami što vidite i jučer na danu sveučilišta i danas prvi govornik je bio upravo predsjednik studentskog zbora. Ovo sve što vidite ovdje rade studenti, i vode studenti, i pjevaju studenti, i sviraju studenti. Studenti su bili dio toga organizacije, cijelog ovog segmenta organiziranja naše smotre. Mi smo ponudili ruku, budite u sredini, ali djelujte zajedno sa nama i pokažite ono, ne zato što mi to vas tjeramo, nego sa osmijehom na licu da je to vaše sveučilište, da vi volite ovo sveučilište, da vi djelujete u njegovom okruženju, da vi cijenite znanja koja dobivate, s tim znanjima ćete vi biti bolji i konkurentniji i na taj način.